Ona je višestruko nagrađivana istraživačka televizijska novinarka. Proteklog tjedna dobila je sedam godina dugi sudski spor koji je protiv nje pokrenula čelnica udruge u ime obitelji Željka Markić. Teme kojima se bavi nerijetko su vrlo osjetljive prirode. To joj je donijelo priznanja struke, ali izložilo je ozbiljnim pritisima, uključujući i pritiske na obitelj. Zbog jedne od obrađivanih tema, koja se ticala Marka Perkovića Thompsona, Ekstremni desničari prišili su joj nadimak Danka Partizanka, kojeg bi se naša sugovornica valjda trebala sramiti. Međutim, njoj ne pada napame da se srami. Nas su, kaže, učili da su se partizani borili protiv fašizma i ne smetaju biti na toj strani. Danka Derifa je novinarka od formata, jedna od onih koji prezrenoj novinarskoj profesiji pomažu da drži glavu iznad vode. Draga Danka, hvala što si nakon dugog i dugog nagovaranja pristala doći u ovu emisiju. Zadovoljstvo mi je imati te kao gošću. Hvala što si me pozvao, iako imam izrazitu tremu, jer nije ugodno biti sa ove strane kamere, navikla sam biti s one, ali evo nisam mogla odoljeti tvom pozivu. Odmah za početak reći ću da se nećemo persirati, jer se poznajemo dugi, dugi niz godina. Praktički smo skupa gazili kroz novinarstvo, gotovo dva desetljeća. Pozvao sam te jer imamo jedan zanimljiv povod. Dakle, dobila si napokon presudu, spor protiv šefice udruge u ime obitelji Željke Markić. Iznenadilo me kakvu pozornost je imala ta presuda. Otkud, zašto su ljudi tako zainteresirani za taj spor sa Željkom Markić? pa meni se čini da prvenstveno je to zato što se radi o osobi koja javno uh, propagira jedan svjetonazor jednu ideologiju a istovremeno u privatnom životu zapravo um, uzima novac od uh, poslovnih subjekata farmaceutske kompanije koja proizvodi proizvode koji su u suprotnosti s onim što ona zagovara. Kakve to proizvode proizvode? Antibaby pilule, sredstva za sprječavanje, začeća, pilule dan poslije i tako dalje. Dakle, spor se ticao tog da je e, gospođa Markić e, surađivala s poslovnim subjektom koji radi na antibaby anti pilulama. Sa šest, točnije njih, šest farmaceutskih kompanija, da. I naravno da je njoj bilo u interesu da se to javno, da se javno ne priča o tome, a čini mi se da um, istovremeno radi se o osobi koja je tužila čitav niz novinara upravo iz razloga da je izvrši taj pritisak i da spriječi da se iznose informacije koje njoj ne idu u prilog, odnosno. Čekaj, koje... to je najveća zagovornica p, p, zabrane abortusa u Hrvatskoj. Jedna od, jedna od zagovornica ne zabrane, nego spriječavanja abortusa da se krivo ne izrazi. Ona se nikad se privo, nije javno deklarirala kao da je za zabranu, međutim, uh, propagira svjetonazor u kojem to nije prihvatljivo, ajmo tako reći. Ali uh, novac od ovih poduzeća koji rade upravo na to neprihvatljiv. prihvatljivo. Gospođa Markić je sama na sudu rekla, a s kim da onda posluje na jednom od naših ročišta. Međutim, ono što je tu ključno, meni se čini da zapravo to je, to je jedno tipično obilježje takozvanih slep tužbi kada se vrši pritisak uh, na novinare takozvanim uh, bijesomužnim parničenjem gdje se i želi spriječiti, zastrašiti, uh, dovesti u, u situaciju da ne pišu o onome što osoba koja tuži ne želi da javno zna, što je zapravo upravo poanta novinarskog posla i ja sam samo to i radila. Međutim, sedam godina je trajalo da mi dođemo do presude koja, sedam godina koja meni je daje sport. za pravu. Da, sedam godina. I sad je napokon gotovo? A, pa sada je drugostupanjska pravomoćna presuda u ponovljenom postupku donesena u moju korist. A, međutim, ono što je tu zapravo a, meni ne, ne, nije jasno čemu sedam godina, čemu to treba trajati sedam godina. Mislim da a, ako se novinaru ili novinarki jel sudi zbog njihovog rada, što je u presudi konačno i konstatirano, onda zapravo nema smisla trošiti toliko dugo sredstva a, institucija, vrijeme, energiju a, na nešto što bi trebalo u samom početku biti Jasno. Dakle, ja to nisam radila iz nikakvih privatnih interesa, nego čisto iz uh, prirode novinarskog posla, jel? gdje sam otkrila javnost informacije koje trebaju znati. Kad smo kod tih slep tužbi, dakle, to je način na koji ja se bavim nečim zašto ne želi da se zna, Kogod piše o tom, ja preventivno podnosim tužbe. I upali li to? Je li to funkcionira? Odustanu li novinari ako protiv njih podneseš dvije, tri tužbe? Pa naravno da u određenoj mjeri funkcionira i itekako. Naime, redakcije se mediji se boje, dakle da će dobiti tužbu, da će ju iz, izgubiti to automatski znači ne samo a, reputacijski loše nešto, nego i financijske troškove. Dakle, onda naravno da će ljudi dva puta promisliti, sigurna sam da su mnogim redakcijama a, puno puta razmislili što i kako pisati o Željki Markić upravo zbog toga što se zna da će te tužiti i da ćeš imati problema. Nije to sad samo ni taj financijski moment troška ili očete. Ja imam tu sreću da uh, su medijske kuće RTL i Nova TV u kojima sam radila i kojoj sada na Novoj radim su stale iza mene, plaćale su odvjetničke i zaista su mi bili potpora. Međutim, ima redakcije gdje su novinari prepušteni samim sebi. Dakle, to je trošenje energije, vremena, a, psihološki to teško utječe. Ja sam puno puta na ročište došla spremna, vrlo mirna da obranim ono što sam radila. Onda sam se osjećala vrlo iscrpljeno i zapravo frustrirano nakon što sam morala, ne znam, sat vremena sudcu objašnjavati zašto sam ja to radila. Pa samo sam radila svoj posao. Ali ok, neka je završilo onako kako je trebalo završiti. Reci mi, Danka, koliko si ti u karijeri imala tužbi i ko, ko svaki taj odlazak na sud. Evo recimo koliko puta si morala otići na sud u, vez, u ovom sporu sa Željkom Markić? Pa u sporu sa Željkom, dakle kroz 7 godina gotovo svaki mjesec je bilo zač, e, za, zakazano ročište. Nekad se ona ne bi pojavila, nekad bi se ja ispričala zbog posla. Međutim, e, to, je, e, to je stres. To je stres, to je bespotrebno trošenje e, vremena novinarskog. Mislim, a koliko puta ukupno do sada ne mogu ni prebrojati zaista... To su deseci tužbi kroz godine. Koliko znam, nisi do sad izgubila ni jednu, dvije su u postupku revizije, odnosno tak. u postupku žalbe. E, recit mi, molim te, pod pritiskom svih tih tužbi, kako to da nisi na kraju rekla, pa dobro, kragu, idem se baviti nekim lakšim temama? Da bi voljela moja mama. <laughs> Ali ovaj, pa re, svačam to zapravo možda u sve frustracije kao dodatnu motivaciju. Znaš kako kažu, nije novinarski posao ako te netko nije tužio ili imao potrebu tužiti. Znači da si nešto dobro napravio, odirnuo si u nešto što je važno. Tako da to nekako doživljavam u rok službe, iako naravno bi život bio puno lakši da ne moram uh, se baviti još i s tim uz novinarski posao koji zna biti zahtjevan. Zanimljivo je u tvom slučaju, Danka, da su e, televizije na kojima si radila, a to su Nova TV i RTL, uvijek čvrsto stali iza tebe kad bi te netko tužio. Čak u jednom slučaju se išlo na reviziju postupka. Dakle, onako baš su stale kako bi redakcije trebale stati za čovjeka. E ono što je meni zanimljivo, da javna televizija koja bi bio zadatak da radi takve stvari u korist javnog interesa, takve stvari radi manje, od komercijalnih televizija. I nekad se stječe dojam kroz sve te napise o, o javnom servisu da će čvršće stati iza novinara komercijalne televizije nego javna televizija. Ja ne znam zašto je to tako. Nažalost, ne razumijem zašto javna televizija ne, ne stane iza svojih novinara, nego je bila slučajeva da tuže svoje novinare. To je ne, to je neshvatljivo i nečuveno da zapravo i troše novac svih nas poreznih obveznika da bi kažnjavali ljude koji su vjerojatno ne znam, neposlušni iz pozicije uredništva u kojem rade ili ne podlježu nekako ideji kako bi neko se trebao ponašati. Možda je to sredstvo discipliniranja, ali to je svakako neprihvatljivo i ne bi smijelo tako izgledati. Javna televizija bi trebala raditi u korist svih građana, a pogotovo podržati novinare koji tim građanima donose informacije. Bi e, u, u ovakvim okolnostima radila na javnoj televiziji? Misliš li da bi mogla tamo dobiti prostor kakav dobijaš na komercijalnim televizijama? Da naglasim, ti se baviš gotovo isključivo istraživačkim novinarstvom i to e, vrlo dobro. Ti već imaš osam nagrada za svoj rad i to vrlo ozbiljnih nagrada. Misliš li da bi e, bilo prostora za takav rad na javnom servisu? Pa po svemu onom što čujemo, što čujemo od kolegica i kolega koji tamo rade, po onom što možemo pratiti kako izgleda javna televizija, na koji način formira svoj program, kako se postavlja prema nekim ključnim temama, čini mi se da ne bi. I to mi je užasno žao. Oni imaju samo jedan tip takve emisije, recimo istraživačkog tipa, labirint, koji su gurnuli u neki termin u neko kasno doba, kao da zapravo ne žele da to ljudi gledaju, što ne mogu razumijeti, odnosno mogu objasniti samo nekim partikularnim interesima, a ne novinarstvom. Dakle. Primjer potrage emisije na kojoj ti radiš, provjerenog, oprosti, primjer provjerenog tome. emisije koju radiš za Novu TV, pokazuje drugačije. Provjereno je objavilo 700 epizoda dakle išlo je stotina tjedana i koliko sam upućen ono ima vrlo solidnu gledanost mm -hmm. za takav tip programa dakle interes javnosti pretpostavljam sigurno. postoji sigurno postoji interes javnosti da pa će mi isto idemo u relativno kasnom terminu pletom okolnosti sada i dosta dobivamo od gledatelja zapravo upita primjedbi zašto idete tako kasno ljudi ne žele gledati to je sedamnaest godina emitiranja a, mislim da plodovi zemlje su možda dugoročnija emisija od nas možda imaš koja da mi neko ne zameri, ali mislim da ne. A, znači, Da ljude to zanima, da žele to gledati. I zapravo su rijetki formati gdje mogu vidjeti neke problem, problematski obrađene teme u nekoj dužoj minutaži, od nekakvih dvije minute koliko informativnom programu dobije neki prilog. Ono što uh, rad kakvim se ti baviš donosi uh, jest nekakva pozornost na kakvu čovjek ne bi rado pristao recimo kad si imala suđenje prije kad si radila na slučaju željke markić svaki tjedan bi dobila jedan napad od portala koji pripada udruzi gdje je aktivna željka markić to je išlo maltene do, do suludih razmjera čak su te napali jer si kupila stan a kupila si ga na kredit kao i svi ostali građani ove zemlje i to preko apn kojeg si u jednoj od svojih emisija prilično, kako mi kažemo, u žargonu rasturila. Da, smijenila se im direktora, da, da, koji je kupio svom sinu. Zna. Dakle, ta vrsta pozornosti nije, pretpostavljam ugodna kad te neko napada ni zbog čega, samo zato što radiš svoj posao. Pa nije ugodna, ali ono, zapravo je poanta u tome ko te napada. Ako ja imam mirnu savjest zašto sam nešto odradila i kako sam to odradila, onda nemam toliko problem s tim. Jednostavno, nekad se manje, nekad više sekiramo oko toga, ali zapravo mi možda čak u neku ruku i dođe kao potvrda da nešto dobro radim. Jer oni kojima to smeta, očito imaju neki drugi interes, osim javnog, osim novinarskog, osim želje da se razotkriju neke nepravilnosti u sustavu u kojem se bavim. Konkretno u ovom primjeru, da, ovaj, portal izdavača u ime obitelji me optužio da sam eto valjda preko veze dobila APN-ovu -ov, APN subvenciju jer sam o njima pisala pa su mi oni dali što je zapravo potpuno suludo jer sam pisala isključivo, odnosno radila prilaje koje isključivo su kritički gdje sam prokazivala šta ne valja u tom sustavu APN-a i zašto bi mi onda oni dali subvenciju da me nagrade, valjda zato što sam ih uh, kritizirala. Mislim, suludo. Dobila sam i kao što bi je dobio, zadovoljila sam kriterije bilo koji drugi građanin ili građanka Hrvatske na što imam pravo. Postoji međutim i druga vrsta pozornosti. Tebi zagrebački vatrogasci svakog Božića pošalju poklon. Mene je od zanimalo čime su izazvani da ti svakog Božića pošalju poklon. Pa evo, ne znam, nisam ja jedina, imaš nekoliko novinara, znam da se, ali eto uvijek se sjete. Ovaj, to je lijepo, to je ono nekako dobar znak pažnje, dakle... Ovaj da naglasim, inače ne dobivam poklone, <laughs> vrlo rijetko, ali evo oni su... Dobro, dobivaš tužbe ne, ne... i nešto dobivaš. Dobivam tužbe, ali oni su jedni od rijetkih koji su uvijek tako sjete obilježene. ne znam, Božić pa pošalju neku sitnicu, što je lijepo. Maliko. Samo ću pojasniti e, svojim gledateljima i gledateljicama, u medijskom svijetu postoje dvije vrste novinara i novinarki. Jedni dobivaju poklone, drugi dobivaju tužbe. Danka ne. je ova koja dobiva tužbe, a mene zanima dobivaš li Uh, pozornost recimo na ulici. Ipak se ti televizijsko lice. Uh, prepoznaju li vas istraživačke novinare ljudi na način kako prepoznaju recimo Zorana Šprajca ili Acu Stankovića? Uh, dobiješ li bolji komad mesa uh, u mesnici? Dobiješ li besplatno deset jaja od kumice na placu? pa trudim se ne uzimati besplatno baš ništa. Dobro, deset od, ljudi. jaja ispod 500 Ali da ja, prepoznaju ljudi, ali prepoznaju na način uh, da se obraćaju konstantno sa svojim problemima, traže pomoć, očekuju da ću im ja svojim radom pomoći. I to mi je drago. Iako živimo u zemlji koja je toliko problema na svim razinama, institucije loše funkcioniraju, ljudi imaju silno problema u svakodnevnom životu i to nekad zna biti malo opterećujuće zato što je to količinski previše ne mogu, ne mogu svaku priču obraditi. Nije svaka tema ni novinarski ovaj, obradiva, ali je nekakav znak um, što treba u kom smjeru raditi, ali, ali, ali često se događa, da. A oni čiju priču ne može stići će i reći da si ušutkana, potkupljena. Da, ponekad se i to događa. Da, vrlo, da, e, vaša pozicija ljudi koji rade na takvim slučajevima je vrlo, vrlo nezahvalna. A mene zanima, e, osjećaš li muku kad si suočena s problemom koji ti je predstavljen, a ne možeš ga obraditi ili ga je teško obraditi ili ne možeš pomoći tim ljudima? Naime, na pameti imam sjajan prilog koji si objavila o skrbništvu. To su vrlo teški slučajevi. Neki ljudi se po 20 godina po sudovima Govoriš o dugorošnim bi... sporovima da, oko da, skrbništva. Da. Uh, pa sad koliko je sjajan ne znam. Recimo to mi je um, to mi je jedna od friških frustracija. Po mom sudu je sjajan prilog. Rijetko se događa, možda nisi dovoljno upućen u problematiku. Pa uvijek. dobro, ali vjerujem dakle, ja... da, da problem treba pogledat sa svih strana Jasne. i svih kuteva. Ja uvijek mislim Ovo je da može jedan bolje. kut. Ja uvijek mislim da može bolje. Sigurno može bolje, nikad neće svi biti zadovoljni. Ali ono što mi je najvažnije je da budu zadovoljni ljudi zbog kojih se novinarska priča radi. Reci samo ukratko što se događalo u ovom slučaju, o čemu si ovdje radila i zašto je tako teško raditi takvu vrstu priloga? Jako je teško raditi priloge koji se tiču uh, djece, koji se tiču teških obiteljskih situacija, koji se tiču uh, nasilja u obitelji. Dakle, mi smo obavezni zaštititi osobne podatke svima. Uh, moramo jako paziti na koji način ćemo prezentirati temu. Uh, o, postoji ogroman problem u Hrvatskoj sa um tretiranjem takvih vrsta uh, sudskih sporova najčešće se nazivaju visoko konfliktni razvodi ali nisu visoko konfliktni razvodi kada jedna strana zlostavljač a druga je žrtva naši sudovi to ne prepoznaju pa se događa da čak uh, nasilnici koji su osuđeni koji su u zatvoru sud tjera majku da vodi djecu da viđaju oca dakle ostavlja se uh, ne ukida se rav, uh, roditeljstvo ravnopravnim roditeljima se tretiraju žrtva i nasilnik to je ogroman problem koji nije dovoljno prepoznat. Ja sam osobno frustrirana u ovom prilogu zadnjem koji sam radila. Ne osjećam da sam dovoljno dobro obradila temu. Bila je zahtjevana, užasno me emocionalno potresla. I trudit ću se u daljem novinarskom radu i dalje popraviti nešto što mislim da se može popraviti. Rasplačeš li se ikad na ovakve teme u, u procesu rada? Jer je to... Uh zbilja je emotivno. I ti si majka, i ja sam otac. Znamo svi kako je kad e, ti neko priđe i kako je kad su u pitanju problemi s djecom, problemi djece. To zna biti prilično gadno. Bar je meni znalo biti u onim momentima dok sam imao dodira s istraživačkim novinarstvom. Pa naravno da je gadno. Mislim, kažu da dobar novinar bi trebao imati emocionalnu distancu i ja to nikad nisam uspjela svladati. Zato mi je neke teme raditi teže od ostalih. Plačeš, dakle povremeno. Mislim, ljudi smo, svima se dogodi. i Mislim da je taj ta, ta element, element empatije je nužan. Koliko god, naravno da ćeš uvijek zadržati profesionalnost, meni novinarska etika uvijek nekako na pameti, ali čovjek si ne možeš ostati imun. Mislim, mislim da bi bilo čudno i da ne je bila dobra novinarka da ostajem imuna na, na, na probleme koji muče ljude u kojima radim priloge. Ajde da sad uhvatimo jednu malo vedriju temu. Tvoj novinarski put je Zapravo neka vrsta američkog novinarskog sna. E, ti si počela u gradskoj rubrici Jutarnjeg lista, ako se ne varam, a tvoj prvi televizijski posao je prezenterica vod... vremenske prognoze. Prezenterica vremenske prognoze. Kako si kao prezenterica vremenske od prezenterice vremenske prognoze došla do najbolje istraživačke televizijske novinarke u Hrvatskoj? Ne pretjerujem, Top. mislim da se tu može postići jedan konsenzus ozbiljan. Uh, pa, splet okolnosti. Ja sam počela raditi, završila sam, zapravo uh, studirala sam novinarstvo, htjela sam biti novinarka, počela sam raditi u gradskoj rubrici. Mislim da je to zapravo nešto što bi svaki novinar trebao proći. Tu sam stvarno dragocjene stvari naučila čisto iz, iz zanatske pozicije. A onda sam ostala trudna i otišla na porodilni, bila sam honorarac u jutarnjem. I prestala sam raditi. U nekom trenutku sam mi sama negdje u sebi sumnjala, bojala se da se više neću moći vratiti u novinarstvo. Međutim, uspjela sam, imala sam veliki, veliku podršku i pomoć a, svoje obitelji, posebice moje svekrve bivše, moje Milice, koja mi je užasno puno pomogla, bez nje ne bi mogla to raditi. čuvala je dijete. Tako je. I, ovaj, I onda nekako su taman je Nova TV počela sa emitiranjem, prošli su audicije za redakciju. Ja sam shvaćala da s malim djetetom jako teško ću raditi novinarski posao kako bi ga trebalo raditi. Vidjela sam audiciju za vremensku prognozu i zaključila sam pa hajde, javit ću se pa ću vidjeti šta će biti. To je bio posao na pola radnog vremena i zaista Ovaj, primili su me i nekako sam razmišljala bit ću blizu novinarskih redakcija pa u nekom trenutku kad budem može i tako, tako je, tako otprilike je bilo prvo sam Daniel Delala u red carpetu me prvo uzeo, znala je da sam novinarka i to je zanimljivo, red carpet, dakle svijet showa svijet spektakla da. Kako si to primila? Jer poznajem te dugi niz godina i znam da je tvoja osnovna želja da se baviš ozbiljnim stvarima, stvarima od javnog interesa. Kako ti je palo ovaj, što moraš trčati za poznatima da uzmeš od njih neku izjavu i slično? Pa šta znam, to je sastavni dio posla. Nije mi se uvijek sviđalo način na koji se teme obrađuju, ali uh, Daniel je bio jedan, Daniel je jedan jako dobar uh, čovjek koji je razumio da ja imam nekakve druge interese i druge ideje kako bi nešto radila i bez imalo zamjeranja u svu podršku nakon što sam neko vrijeme radila u Red Carpetu provjerano se, taman sam načula da će se početi emitirati i rekla da bih išla tamo. On je rekao, naravno, razumijem te, nema problema. I tako sam krenula zapravo došla sam, ja mislim, drugu emisiju kad se provjereno počela. Ti si u provjerenom imitirati. od samog početka. Gotovo od dakle. početka, da. Propustila sam, kažem. Neću te iz... pitati prije koliko godina je to bilo, ali bojim se da će se naši imitira, gledatelji i gledateljice sami moći ovaj, izračunati. 17 godina. Mm -hmm. Danka, kako ti pada starenje? Naime, svjedočio sam e, jednom slučaju u Banja Luci. Bili smo zajedno na promociji jednog dokumentarnog filma nakon kojeg ti je mladi autor tog filma prišao i rekao ovaj, jao tako mi je drago što vas vidim u publici ja sam kao dijete gledao vaše priloge kako si se osjećala kad jesi li se osjećala staro ako to nije neumjesno pitanje pa nisam se osje, osjećala, mislim ja se ne osjećam staro, ali malo me je zaskočilo kad vam odrasla osoba kaže ja sam vas gledao kad sam bio mali, pa me to navala da malo promislim ok, tu zaista sad već neke ozbiljne godine i za mene rada u ovom poslu, ali s druge strane bilo mi je to drago čuti, nisam opterećena. Jedan od ovaj vrhunaca tvoje karijere u smislu poznatosti, mada ti takvu vrstu poznatosti nisi željela, jeste onaj period kad si radila prilog o terasi Marka Perkovića Thompsona, odnosno o stanu Marka Perkovića Thompsona koji je izgrađen e, kao penthouse na vrhu zgrade. Ti si se popela jer su... Šta, šta se tamo događalo? Popela si se na terasu i nastao je totalni kaos. Kako je to izgledalo na licu mjesta? Kako si se popjela na tu terasu? Što si gore vidjela? Popjela sam gore... se na krov. Dakle, ono što mi se, što sam i od bližnjih dobila, pa dobro, sve to stoje, ali nisi se baš trebala penjati. Možda ne bi, to izra... onda, onda ne bi bilo toliko problema. Međutim, novinarski je da se uvjeriš svojim očima u nešto, provjeriš informaciju. Mi smo bili u toj zgradi, vodio nas je predstavnik suvlasnika. A kakva je informacija bila da je on informacija što? Informacija je bila da je zaposio krov druge zgrade i pretvorio ga u svoju terasu. I zaista ja sam pitala možemo li se mi popeti to i popeli smo se na taj krov preko, uh, preko ljestava koje su služile kao protupožarni uh, pristup koje je taj suvlasnik postavi upravo zato što je Marko Perković to zagradio i godinama nitko od njih nije smio na krova, s krova je curila voda skroz do garaže, postovalo je nekoliko um, ovaj, um, nekoliko zapisnika od... Uh, od firme koja je upravljala zgradom e, koje sve nepravilnosti su gore međutim nitko od njih nije imao pristup jer on ovaj nije dozvolio i zaista mislim ta, ta zgrada se nalazi na jednoj e, čestici e, kuća od perkovića se nalazi na drugoj čestici I ja sam konzultirala ja mislim da sam sa svih sveučilišta sve pravne stručnjake ljudi koji se bave koji su pisali zakon o zemljišnim knjigama da ih pitam da li je da li je to moguće, da li on može krov druge zgrade pretvoriti u svoju terasu. Svi su mi rekli da ne. Dakle, on je imao to neko pravo koje je naslijedio od prethodnih vlasnika na nadogradnju tog krova. To je prodao investitor. Taj cijeli građevinski projekt, svi uključeni su u nekakvim procesima, Dorh ih je tužio, pod istraganama su... Uglavnom, dakle, čak i da je to istina, čak da je njegovo pravo na nadogradnju krova zakonski utemeljeno, on bi i dalje morao opet imati suglasnost svih suvlasnika, izgraditi građevinski elaborat i opet bi ta etaža imala krov koji je zajednički od svih ljudi koji žive u toj zgradi, jer, a ne sama njegov. Sama činjenica da su suvlasnici govori da su suvlasnici cijele zgrade, uključujući njezin krov. Ja to tako nekako Ali tumačim. Ali se da uh, je na uh, kući Perkovićevi bila videokamera, uh, ta snimka je odmah instant osvanula na portalu u ime obitelji i onda kad se je tu ti krenula. Goreli, tako je šta je zatekla supruga u Bade mantilu ili šta Nikog, sam... Nije bilo niko gore. Ono što nismo prešli česticu, ja sam i snimatelja U medijima snog... sam vidio da su se djeca ustravila kad su se vidjela, izgledala se kaže djece. strašno. Nije bilo ni djece nije bilo nikoga tako je djelovalo međutim ono što je bilo je bilo vidljivo dakle da je ispušni ventil, ventilacijski otvor od lifta a, njemu služi kao uz bazen a, da su uklonjeni gromobrani da postoji čitav niz stvari koje zapravo bi se trebale konstantno održavati koje a, jamče sigurnost ljudi koji žive u toj zgradi a godinama si bio onemogućen pristup. Kako to da je ta priča došla do tebe? Jesu uh, je splitski novinari tu uh, resorni? Jesu li oni pokušali što yes, raditi? Yes. Jedan tekst je bio od jednog kolege, više se ne sjećam koga je pisao. Toni... Uh, Ajme, mean, nije fair da se ne imena. Ne, veze. Nemoj se zamarati s tim. Uh, Toni, ćemo poslati sjeće. A re, uh, samo da te pitam, Danka, nakon te priče, je uslijedio, što bi rekli kolege, u Sjedinjenim državama shitstorm, oluja nevolja. Uh, jesi li prije iskusila takav pritisak? Jesi ne, li kad prije iskusila? Ne, tog tipa ne. Nešto slično, bilo je svakakvih pritisak. U čemu prijednji? se sastojao taj pritisak? A pa sastojao se zato što je bio uh, na nekoliko, uh, s nekoliko razina, s nekoliko platformi. Dakle, od društvenih mreža, od javnog prostora, od pjesme koju, nesretne koju je napravio femilan koji je čisti govor mržnje uh, od prijetnji moje kćeri čak su izradili lažni profil moje kćeri stavili Prijetnili status su kćer. da stavili su status na facebook koji ona nije napisala ali su ga eto konstruirali kao da izgleda da je njen um, niko se na to ne obazire od, od, organa gonjenja. To bi trebalo biti po službenoj dužnosti da se mora goniti. A eto, ja sam neke kaznene prijave ovaj, digla. U policiju u Splitu smo odmah isti dan to prijavili jer je, jer je užasno puno prijetnje došlo na, sa Facebook profila pro, službene stranice Marka Perkovića. Međutim, do dana današnjeg ja ne znam. Evo, dobila sam nekoliko ovaj, rješenja od suda gdje su te prijetnje mahom odbačene je kao da je taj čovjek nekakva sveta krava u Hrvatskoj. Pa ima pobavu pjevača, pa ima i takozvanih domoljubnih pjevača, ali niko nije ovaj, tako zaštićen od, od, od uh, napadača koji upadaju na teras. Šalim se, naravno. A ja sam to nekako doživjela kao da je zapravo uh, ljudi koji vole tog pjevača su zloupotrebljeni, zloupotrebljeni um, da bi... Uh, izvršili pritisak da bi se animirali, motivirali da eto mene kao neku neprijateljicu njega e, diskreditiraju, napadnu, zastraše, izvrše pritisak, kao da je sve služilo tome da, zapravo da se fokus krene s novinarske priče, a da se napadne mene osobno. Što je zapravo e, ok, ako netko misli da je to u redu, ja ne mislim da je u redu, ja to mogu podnijeti, nije mi problem. Međutim, ja bih uvijek to vratila na ono zašto se to događa, a to je moj novinarski rad. A to je činjenica uh, da je Marko Perković uzurpirao tuđi krov i da je onemogućio održavanje zgrada i time ugrožavao živote stanara koji su nas uostalo zvali u pomoć uh, upravo zato što nisu mogli ništa učiniti sami. Je li sami? to isto na nekim sudovima sad? On je podnio kaznenu prijavu protiv mene navodno prije dvije godine, ja sam tek donet, nedavno dobila informaciju da se to dogodilo, bila sam na informativnom razgovoru u policiji, dakle sad valjda DORH razmatra imali elemenata da dignu optužnicu protiv mene ili ne, ako se to dogodi, da ću biti prva novinarka u Hrvatskoj protiv koje je DORH zbog njenog rada diga optužnicu po službenoj dužnosti. Najsmiješniji dio tog pritiska koji si istrpila, po meni je ta pjesma koju je spjevao jedan ostarjeli E, reper, pjevač e, koji je umeđu vremenu prilično postao bizaran tip. E, ne pre, opsjednut je nacionalizmom, opsjednut je Srbima, opsjednut je partizanima, opsjednut je, To je naravno taj čovjek iz tog benda koji se spomenula, meni se ne da reklamira drugorazredne bendove. E, zanima me to Danka, Partizanka, kakva je to pjesma je li to samo zbog rime? Zašto Danka Partizanka? Zašto ne Danka Japanka, recimo? Pa ne znam, očito iz njihove perspektive Partizanka znači neku, po, neku uvradu. Je li neku tebe povrnu... to vrijeđa? Je li misliš da je to... Pa ne vrijeđa me, mislim, koliko ja znam. Povijest nas uči da su se Partizani borili protiv fašizma. Ako je nekom problem borba protiv fašizma, znači da je on sam fašist, valjda, ne znam. Meni se čini da je to nešto čega se ne treba sramiti i ja sama ću se, dogoću možda dok sam živa, boriti protiv fašizma na svakoj razini, tako da nemam problem da me se na taj način zove. Spomenuli smo ovaj, tu vrstu pritiska koja ide na obitelj i to su više te javno napadali zbog toga, uključujući i ovog e, ostarijelog pjevača, beznadežni slučaj spominjali su tvoju čer dakle mm -hmm. o, koja se zove Tita oni su tu našli po, valjda poveznicu partizani ovo. No, ja znam da ti nemaš potrebu da se pravdaš ali otkud ti to preljepo ime Tita zaista nisam čuo i zaista je preljepo stvarno imam problem s tim kad krenem objašnjavati onda ispada stvarno da se pravdam da nisam nazvala djete po Josipu Brozu ali, ali nisam a Nekako iz ove sada odrasle perspektive se osjećam isto malo možda, možda sam kao majka bila previše... Um, Lakomislena. Možda, tako je. Možda nisam dovoljno razmišljala što će to značiti za moju čer koja će to ime nositi cijeli život u ovakvom društvu, u ovako podijeljenom društvu gdje, su, gdje se stvari mogu jako zaoštriti kad se tako svjetonazorski sukobe uh, dvije strane. Međutim, ja sam njoj dala ime po jednoj knjizi Laura Esquivel kao voda za čokoladu. Postoji i film, to ja mislim najgledaniji film na španjolskom govornom području bio. Tita je bila glavni lik, najmlađa od tri kćeri. Meni se strašno svidjelo to ime. Nisam baš imala neke ideje. To odlučila sam joj to ime dati. O, o, još uvijek smatram i zaista smatram da je prelijepo ime, a pretpostavljam da u tim godinama ti si mlada dobila dijete i nisi bila ni svjesna takve podijeljenosti u ovom društvu. Jesi li? Pa do ove mjere ne. ne. Tada još ne kako zapravo vidiš to društvo u kojem radiš živiš e, je li ugodno za život e, imala si priliku i putovati je li neugodnije od drugih je li? jer meni se čini da je unatoč toj podijeljenosti i napetostima različitim da je ovo društvo prilično ugodno za živjet hrvatska da hrvatska je prilično ugodno mjesto za živjet ja mislim da je to jedna od najljepših ž... zemalja na svijetu mislim geografski gledano uh, i što se prirode tiče. Bojiš da te optuže za domoljublje pretjerano? <laughs> ne, ja mislim da, ja mislim da je domoljublje ako ti uporno ustraješ u tome da svojim djelovanjem, svojim kritičkim uh, pogledom, svojim novinarskim radom uh, ukazuješ na loše stvari da bi društvo bilo još bolje. Mislim da nema većeg domoljublja od toga. Međutim, ono što mi se čini da nam nedostaje da tonemo sve dublje upravo u to, tu nekakvu uh, zatvorenost u torove gdje užasno ljudima ali razgovora, tolerancije, mogućnosti rješavanja sporova na razini razgovora, bez uvreda. bez Ja se to učim cijeli život. Ja sam dosta sklona reagirati burno, temperamentno i na prvo i cijeli život se pokušavam, divim se ljudima koji mogu biti konstruktivni. Mislim da, da je ključno da bi trebali probati biti konstruktivni. Dok se stvari na taj, na taj način rješavaju, ima smisla. Kada to prijeđe u sukobe, kad se to prelije u govor mržnje, u prijetnje u, u razno razne uh, ružne, ne, ne daj bože fizičke okršaje to nema smisla to za nikoga nije dobro niti za jednu stranu ne ide u dobrom smjeru dakle pa dobro tvoj novinarski ti... rad je konstruktivan ti si uspjela neke stvari spriječiti na neke stvari ukazat zapravo što ti smatraš danka svojim najvećim novinarskim uspjehom je li ti ostala neka priča ili neki ukupan dojam ili Znam da je neugodno govoriti o sebi jasno mi je i znam i da to ne voliš nagovarao sam te godinu dana da, da, da mi dođeš u goste u ovu emisiju mada možemo reći da, i da smo prijatelji znam da ne voliš o tom govoriti ali zaista me zanima što ti vidiš kao nekadašnji highlight svoje dosadašnje karijere Prvo, užasno mi je nelagodno što sam ja tema ne, mislim da novinar ne bi trebao biti tema nego njegov rad. Kad novinar postane tema onda nešto neštima Onda je ili pokojni ili, ili, ili netko ima nekakav problem s tim i, vr, i događaju se ružne stvari. Ili je pa dobro prijeti. napravio svoj posao pa mu netko želi okay, odat priznanje pokazati to gledateljima i gledateljicama. Međutim, ono što sam ja... Što me vodilo, teško, mi je, teško mi je izvojiti jednu stvar zato što je stvarno toliko toga bilo u tih 17-20 godina. Međutim, ono što mi je uvijek bilo najvažnije ne napraviti grešku, ne napraviti štetu. Mislim da... Nema... A napravi se greška? Naravno da se potkrade, ljudi smo griješimo, ali nije moj, uh, dakle, moj novinarski posao je da, uh, da napravim nešto dobro, da, ukažu, da dam nekom glas, da, da, da pokušam uh, utjecati na to da se neki problem riješi, da nešto spriječim. A ako napravim štetu, onda bolje da ne radim novinarski posao. Dakle, to mi je uvijek nekako bilo na pameti. Može to biti i osrednje, ne moram ja biti najbolja novinarka, ali samo da ne napravim štetu. A jesi li ikad odbila novinarski zadatak? Inače, u novinarskoj profesiji ljudi to ne znaju. Novinari su ustrojeni slično kao vojska. Novinarski <gled> zadatak se ne odbija bez... Dobra Oz, argumentacije. argumentacije. Pa ja sam se uvijek trudila da imam dobru argumentaciju ako mislim da nešto ne treba raditi ili dakle, da ne treba. Imala si takvi slučaj, pa naravno događa se. Mislim, možemo imati različita mišljenja u redakciji, ali ako argumentiraš zašto, zašto nešto mislim da ne treba raditi ili ne želim raditi, pokušam to objasniti, uglavnom sam uvijek no, ilazila više-manje na razumijevanje. Ali bilo je situacija i kad uh, sam znala dobiti neke neugodne zadatke koje nisam jednom sam slagala uredniku, dakle dobila sam zadatak davno je to bilo da um, utopilo se dijete na jarunu i da idem intervjuirati i uzeti izjave od roditelja i ja sam bila na mukama što da radim s tim jer sam osjećala negdje u želucu bila sam još dosta mlada ali nekako instinktivno sam osjećala da to nema smisla raditi da nema javnog interesa i opravdanje u tome i naprosto sam slagala da sam ljude pitala da nisu htjeli zašto se to traži zašto urednici odnosno mediji traže da se ide kod roditelja koji su izgubili dijete, to zaista nema nikakvog smisla. Četiri stranice crne kronike u kojima dominiraju osobne tragedije gdje stvarno nema javnog interesa da se to zna. Zašto se to radi? I koliko, koliko se u uredništima inzistira da se to radi? Pa, Sad ja imam tu sreću da sam u redakciji koja takve stvari vrlo pažljivo radi i razgovaramo puno o tome kad se nešto strašno događa i na koji način tome pristupiti to obraditi. A valjda zato što to ljudi čitaju, gledaju, zato što su ti nekakvi uh, zastrašujući, uh, ne znam niske strasti, kako bi to nazvala, eto, da ne ispadne neugodno, ali naprosto ljudi klikaju i čitaju takve stvari ali to je naša odgovornost mi, mi mi smo ti koji trebamo ocijeniti što je javni interes i što trebamo i na koji način puštati u javni prostor i kako ga koristiti i nisu ljudi krivi što čitaju ono što im mi plasiramo neki dan sam čula da je netko komentirao da to gledatelji traže čitatelji to traže pa ja mislim da ne bi tražili da, da mi ih odgajamo mi im pružamo sadržaj naša odgovornost je što je novinarski opravdan rad ne njihova oni će Osim toga, očigledno je da takav način rada nije pravi put jer su umeđu vremenu novinari i no, od novinarstva, od cijenjene profesije došlo na zaista zao glas. E, došli smo na glas kao lešinarska profesija upravo zbog Ubravo. takvih tema. Ljudi neće primijetiti kad ti spriječiš neki, e, neku malverzaciju na javnom natječaju jer to nije atraktivno kao utapanje djeteta i suze njegovih roditelja ali takav način rada nam je donio prezir u, u, kod, kod čitateljske i gledateljske i slušateljske publike pa mislim naravno da jest ono svako ko ima imalo empatije ili, ili želi pročitati nešto korisno i pametno kad vidi takve stvari čujem da ljudi znaju reći da preskaču odnosno nasla da im je dosta tog. A, a s druge strane uvijek ima u ljudskoj znatiželji u, u ljudskoj prirodi je ta znatiželja šta je to sad tako strašno što se dogodilo pa će otvoriti, pa će klikat pa će ti klikovi rasti pa će to uh, biti skuplji prostor za, prostor za prodati za reklamu i tako je nekako došlo do toga da se novinarska profesija zloupotrebljava za zaradu novaca a znamo da novinarstvo baš i nije profitabilna profesija samo po sebi i nekako je to otišlo u neku devijaciju proizvoda koji prodajemo da bude što atraktivniji pa da ga možemo što bolje unovčiti to je naj to je najočitije i zaista je tragično na tim naslovima koji su danas u modi. Nekad dok smo se odgajali za novinare i novinarke su nam govorili da naslov mora sadržavati ono glavno i ukratko, ukratko i glavno od onog što je u tekstu. Danas u naslovima doslovno postavljamo zagonetke, nikad nećete pogoditi šta, šta je Mara napravila na, na, na tulumu u Sijekovcu i ne znam što zbilja, čini se da nam je profesija u dosta očajnom stanju jest u dosta očajnom stanju, ipak ima još dosta kolega i kolegica koje se o, o, trude o, ne zaboraviti što je naš posao, koji se trude, ja uvijek govorim, to nije, to nije ništa komplicirano, nije, a, postoji vrlo jasne zadane, a, zadana pravila naše profesije koja može svako usvojiti, možda ti treba malo talenta, nekakve ljudske znatiželje, ponešto empatije, ali to su neka zanatska pravila za koje ne moraš dovršiti fakultet, samo je bitno da ih se držiš, i nema puno nauke. Međutim, čini mi se kao danas je puno to zaboravilo. Ja mislim da ja smo si sami krivi što to dozvoljavamo. Ako se sami ne cijenimo, neće nas ni drugi. I otpor se može pružiti kad, kad se mora Jasne. i kad, kad je potrebno. sve profesionalne argumente da pružiš otpor, ne znam, uredniku ili bilo kome ko tebe zahtjeva da napraviš nešto što naprosto nije u opisu tvog posla. Koliko su ljudi, novinari i novinarke u globalu gledan uopće ljudi koji pružaju otpor takvim tendencijama? Jer ja se unutar redakcija otpora nisam baš nagledao ja, ja sam gledao kako redom padaju jedna za drugom redakcije tiskanih no, tiska, tiska koji danas zaista ne liči ni na što subotom tu i tamo budu dva dobra tri teksta zalome se jer ih pišu dobri autori ali generalno kao proizvod to, je, to, to zaista strašno izgleda pa evo sad ovo prvo što si rekao, kad se kaže proizvod, meni se digne kosa na glavi, a ne vjerujem da mi proizvodimo nešto ili smo marketinški stručnjaci, ili da jesmo, onda ne bi bili novinari. Tako da, evo, mislim da je ključno to što ljudi nekako budu ucijenjeni, podlegnu atmosferi u kojoj se počne tretirati novinarski rad kao proizvod, podlegnu tome da si ti ovdje da nekome zaradiš novac, podlegnu tome da izgube iz vida javni interes, a razmišljaju na način što bi ljudi htjeli gledati. Nije moje da ja mislim što gledatelji žele gledati, moje je da napravim ono što je novinarski opravdano. Mislim da, eto, samo je samo ne znam ja zašto nas toliko od toga odustaje. Možda su ljudi jednostavno egzistencijalno ucijenjeni, to nije za pocijeniti. Kad sam spomenuo highlighte tvoje novinarske karijere, ja sam na umu imao neke vrlo konkretne slučajeve. Mislio sam zapravo da ćeš se prisjetiti e, svojih izvještaja e, iz Kijeva ili iz Zambije. Znam da si u Kijevu zabilježila naročit uspjeh, e, pratila si Kijevski majdan, Mm -hmm. Evo, eto, kad se to događalo, to je 2014. Ne. Ako se ne varam. E, onako u šali si se oprostila sa urednicima. Ja ću donijeti intervju s Kličkom. Što je u takvim okolnostima čitatelji, gledatelji i gledateljice to ne znaju jer ne znaju kako se odvija novinarski proces na terenu. To je prilično nezamislivo da u, u toj općoj gunguli uhvatiš Klička koji je jedan od vodećih ljudi. Tebi je uspjelo pa imala sam sreć. Uh, e, volim, strašno volim takve terene kad se nešto događa, pa si ti uh, na izvoru događa, zato što si zapravo uh, u rijetkim situacijama da si ravnopravan sa novinarima svih svjetskih agencija, ne znam, od Reutersa, AFP-a, CNN-a, BBC-a imaš jednaku priliku doći do informacije i, ovaj, i to radiš i trudiš se. Evo, u toj konkretnoj situaciji, uh, što se tiče Klička, uh, sjećam se m, da ga je bilo zapravo nemoguće vidjeti ili uhvatiti. Mogli smo ga vidjeti negdje u daljini, oko njega je bilo pet 5 hranitelja, Pitala sam kolege da li je neko dobio od naših intervju koji su već tamo bili, pa su mi rekli šta ti je kraj CNN-a, se ne možeš doći do njega. Zašto bi nama dao izjavu? A ne BBC-u, Međutim, mi smo, ja i moj kolega snimatelj Mišo Maoduš, um, dakle na Majdanu je tog trenutka su barikade, zapaljene gume, vani je minus 21, tamo je nekakva uh, priručne, priručni backstage pozornice s koje se oni obraćaju prosvjednicima i u jednom trenutku je nama netko rekao Ruslana koja je bila ukrajinska pobjednica na Euroviziji, se isto tako negdje mota, pa hajde, očito je Kličko ovaj, neću doći do njega pa da probamo Ruslanu i došli smo u taj backstage nije bilo nikoga <clears throat> gorela je neka grijalica, to su zapravo deke koje su bile složene kao da zakriju taj prostor i Miša ja smo tako tamo stajali jedno 15-20 minuta i ja sam u trenu rekla Miši, ma idem, idem zapaliti cigaretu van. I digla sam deku i naletila na Klička. Sam, on pred tobom stoji. On i njegova asistentica koji su tamo dolazili uh, spremajući se izaći na pozornicu držati govor. Ne znam kako se je dogodilo da eto nikoga nije bilo, oni su valjda mislili doći u Miru se pripremiti. Ja sam samo rekla Mišo pali kameru, objasnila da smo iz Hrvatske zamolila ga da mi u tom trenutku ima neku ponudu Janukovića. A, tadašnjeg predsjednika mm -hmm. a, Ukrajine, dakle da primiri prosjednik, pitala sam ga što će mu odgovor. E, uglavnom to je ispalo zapravo jako dobro, eto dobila sam to nešto malo što je bilo dovoljno, dakle da sam imala dvije izjave od Dakle je potrebno imati sreće to, to u je tom poslu. To je sreća, post. tako je. Ja uvijek kažem da me prati Kajros, to je jedan mali nepravedno zanemareni rimski bog sreće. A ka, s druge strane, ovaj, pratila si onaj slučaj u Zambiji koji je bio vrlo mučan i težak. Dakle, je koliko ljudi je završilo, neki naši ljudi su završili u zatvoru jer su htjeli posvojiti mm -hmm. dijete. Kako je bilo pratiti tu priču? S jedne strane su roditelji koji čekaju tu djecu u Hrvatskoj, njihovi prijatelji čekaju te ljude u Hrvatskoj, to su im djeca, rođaci, a s druge strane pola društva navija da se njih maltene tamo strijelja jer su ih označili kao trgovci djecom, što je bilo potpuno suludo i nepravedno i ružno. Kako si ti to sve doživjela dok si bila tamo na terenu u Zambiji? Kakav je tvoj bio dojam o tom slučaju? Pa nikom ne bi poželjela da završi u Zambiju zatvor, jer to nije zatvor, to izgleda ako nekakav sklepani kokošinja sa, sa zemljanim podovima, bila sam unutra i to je sve skupaj zvalo prestrašno. Međutim, to na stranu, dakle, to je toliko kompleksna jedna situacija u kojoj su prije svega, uh, po mom novinarskom uvidu, krive hrvatske institucije, koje su uopće dozvolile da se hrvatski državljani dovedu u takvu situaciju, idu uh, u stranu zemlju, u treću zemlju posvajati djecu bez ikakvog supporta, bez, ik bez da im je iko rekao nemojte to raditi, zato što nemamo potpisanu ženevsku konvenciju o usvajanju sa Zambijom. A, dakle, kako uopće moguće da se, da, da se ljudi koji žele usvojiti djecu ne mogu u Hrvatsku upuštaju u takve pohotvate. Mislim da je to prvenstveno krimen hrvatskih institucija, hrvatskih sudova koji su te dokumente toj djeci isto tako na neviđano izdavali, da je to jedna kompleksna tema koja zapravo je ostala nerazriješena. Međutim, obzirom da se u konačnici radi o nekoj djeci, stalno sam bila, užasno na oprezu i užasno u strahu na koji način i što reći u javni prostor kad sam se javljala. A dolje dobiti informaciju je bilo užasno teško. Dakle, dolje su navikli da se sve plaća. U novinarskoj etici nije da plaćaš za informacije. Da bi uopće nešto doznao, si morao šest ljudi šest puta pitati i rekli bi ti različito. Tako da je to bilo užasno zahtjevno i dosta stresno. Da. Kad smo na početku razgovora smo nešto spomenuli, ono, onu tvoju priču o APN-u, Dakle za, za ljude koji to nisu pratili to je agencija koja recimo to tako upravlja e, procesom poticane stanogradnje. Agencija koja dodjeljuje subvencije mladim dodjeljuje obiteljima namijenjene mladim, mladim obiteljima, obiteljima. da lakše E Dan, kad ti si otkrila da su oni e, dodjeljivali te stanove odnosno kupovali te stanove za svoju djecu, za svoje rođake i slično i onda dolaziš tamo na lice mjesta i to će ostati sigurno jedan od highlighta tvoje karijere. I direktor te agencije, mislim da se zvao Krešimir Žunić, u jednom trenutku ti kaže da je njega sram pred predsjednikom njegove stranke koliko nema. Kaže je, ako predsjednik vidi da ja nisam sposoban sebi ostvariti, kako ću biti sposoban mm -hmm. drugima? Što si pomislila kad je on to izgovorio? Jer je to jedna suluda izjava koja zapravo... Kako si je protumačila i što si pomislila u tom trenutku? Poslije se ta izjava prepričavala, vrtila mm -hmm. i slično. Sram koliko nemam. Da, i nesposoban sam koliko, koliko si nisam priskrbio. Pa ne znam, bila sam zapravo zapanjena sa perspektivom u kojoj, dakle, pripadnik vladajuće stranke razmišlja kako je ispravan i dobar član stranke ukoliko se kaže sposobnim za sebe. I da je to potpuno normalna um, njegova, njegov, njegov, njegov životni ovaj, moto nekakav. I zaprepastilo me zapravo, on je na čelu agencije kojom treba pomoći drugim mladim ljudima da dođu na nečega, a on je to doživio kao evo pokazat ću ja na vlastitom primjeru kako, kako ću drugima ako nisam prvo priskrbio sebi. To, dakle, loše sam ovo artikulirala. Nisi, nisi loše artikulirala, um, točno ovaj jasno mi je o čemu govoriš dakle i čovjek se iznenadi kad neko to tako jasno iznese a njemu da, je, dosta to, da, je to bilo da da kao... a njemu je to očito postalo normalno da. jer je to u tom smislu da da ako sebi mazneš deset stanova kao ti sposoban pa ćeš moći da. narodu. doslovno tako funkcionira politika čak čovjek kad se prijavi a ima stan od kvadrata javno ga napadnu. Pa kako ćeš ti biti političar kad ti sebi nisi preskrbio stan veći od 30 kvadrata? Pa kako je to mjerilo? Pa loš, mislim to nije mjerilo, to je potpuno izopačena perspektiva. Dakle, ako se ti baviš politikom da bi priskrbio za sebe, a ne zbog nekog javnog dobra, to je isto navodno trebalo biti neko plemenito zanimanje koje brine da nam svima skupa bude bolje, pa biramo ljude koji nam daju obećanje da će nešto učiniti za sve nas i svima će biti bolje. Onda vidiš da imaš pred sobom čovjeka koji grabi za sebe i misli da je tako dobar političar i da je to bolje. Mislim. Dakle, zaprepašujući. Jesi li se ti, strela dobrog političara u svom radu? Da kažeš, baš je taj političar dobar čovjek. Pa nažalost moram priznati da se znalo dogoditi da sam to pomislila, ali da me u nekom trenutku demantirao ili demantirala. Tako da bi bila jako tu uvijek oprezna. Ne želiš hvaliti političare? ne. ne. Mislim Ajde, da bar ne jednog, <laughs> pohvali. želim pohvaliti političare, Hladate. zato što mislim da je njihov posao da, da brinu o nama, ne o sebi. Na, nažalost, vrlo često gledamo da brinu samo o sebi i za to ne zaslužuju Evo još jednog pitanja koje se tiče tvog posla. To je reporterski posao. E, ja sam nešto malo skromno radio kao reporter u novinama. I ti jako si e, Ovaj... E... Poslije sam razmišljao o tom poslu i, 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 i razmišljao sam o tom što je potrebno da bi ga čovjek dobro radio. Došao sam do jednog zaključka koji je prilično, ovaj, može biti sad kontroverzan. Mislim da je važno nemat srama. Da je za reportera važno nemat srama ne u smislu da ti radiš besramno šta god hoćeš nego nemat srama približiti se čovjeku u bilo kojem trenutku, tražiti izjavu, biti probitačan. I sad, zašto to spominjem? Želim uh, spomenuti jednu priliku uh, o kojoj smo pričali, zato što je to jedna zgodna i smiješna anegdota, a, a pravi je primjer za ovu moju tezu. Dakle, postoji jedan čudan slučaj u kojem si ti uzimala izjavu čovjeka. Volio bi da mi to uh, sama ispričaš, da ja ne nabadam. Ok, Mogu, samo, samo bi se u, u, prije svega bi rekla da... Uh, ja ne rekla da je to ti srama možda imati um, dovoljno probitačnosti znati želje i znatiželje i volje da to radiš pa da znaš da je tvoje pravo novinarsko postaviti to pitanje ali tu je užasno važno koja je motivacija dakle nije moje da isljeđujem ljude nego ja moram znati zašto to pitam zašto pristupam sa, svakom bez srama kako kažeš i što je cilj toga i pri moram imati na umu novinarsku etiku koja nalaže da si pristojan da uvažavaš sugovornik kako god on bio i da se ponašaš pristojno, dakle da ne zloupotrebljavaš situaciju. Ja sam se našla u toj jednoj, a mislim, s, s, situaciji koja je bila komična. Zapravo na jednom snimanju po ljeti radili smo bespravnu gradnju na Čijovu i bilo 8 sati navečer izgrizli su nas komarci, opet kolega Miša i ja smo bili Miša malo duž skupa. I ja mislim da je to možda drugi put u životu u cijeloj mojoj novinarskoj karijeri da sam se okupala u moru, dok sam radila novinarski posao na moru, bilo je već osam sati i odlučili smo se ići okupati i tako mi plivamo i ja ugledam na nekih 15-20 metara dvoje ljudi kako ulaze u vodu zapravo su to bili ljudi koji su ulaze u more, molim te da testim. ulaze u more, isprike dalmatincima ovaj ja shvatim da su to sugovornici od kojih trebam uzeti izjavi dakle da je to čovjek ljudi koji bespravno traži. gradi koje... čovjek kojeg tražim a on ću... je bespravni graditelj neki, bespravni graditelj da. Da ne neki nego vlasnik Medikola. Ivan Rajković vlasnik Medikola da tu temu sam obrađivala i oni njegova gospođa ulaze u more i ja ih vidim da su to oni i kažem iši izlazi van idemo van to su Ljudi od kojih trebamo uzeti izjavu. I sad mi izađemo vani. I sad ja razmišljam, ovo je užasno neugodna situacija. Gospođa je pritom bila u toplesu. Njih dvoje su sami. Uh, nema nikoga osim nas i njih. Kako da ja sad njima priđem u situaciji kada su oni bez odjeće. To zaista... Jesi razmišljala da doplivaš s mikrofonom? <laughs> Nisam opremata ne bi podnijela ovaj, u svakom slučaju ja sam zaključila da ok pričekat ćemo da ljudi izađu iz vode da stave neku odjeću na sebe pa ćemo doći do njih zamolit ću ih izjavu ako budu htjeli dati ok ako ne ne i tako smo i učinili međutim onda je to otišlo još korak dalje do tog kontejnera u kojem su oni bili smješteni na tom bespravnom gradilištu koje je u međuvremenu srušeno državni inspektorat je naložio rušenje te građevine ja sam prišla kontejneru, dobro večer, dobro Ja sam taj i ta, gospodine Rajkoviću, molim vas izvijel, on se digao i bio gol. Ja gol Da. Ja sam se automatski okrenula i rekla molim vas obucite se. I ja on se obukao, ja sam se okrenula i zatražila, izvijel. mislim, to je zaista ekstremna situacija, do sada mi se nije dogodila, ali ja sam se trudila svoj posao odraditi maksimalno pristojno i u skladu sa okolinom. tražila se izjavu od golog čovjeka. Ali je i to dio Aj, posla, da. da. Treba da. se znati prilagoditi. Danka, s kim ti je bilo najljepše raditi na televiziji? Radila si ovaj, u, u, u dvije redakcije, RTL, Nova. Redakcije. Govorim za kolege, od koga si naučila dosta? S kim, s kim ti je bilo lijepo raditi? Nezahvalno mi je to reći. Radila sam s dosta ljudi i stvarno sam od mnogih, uh, pa čak i od ljudi koji ti nesjedno naučiš neke stvari. I stvarno mi je nezgodno sad nekog izdvajati hvaliti. Ja sam mislila Evo... da ćeš izdvojiti ovaj, Zorana Šprajca jer sam htio reći da se, htio sam javno reći da se boji doći u moju emisiju A da ga, ga ne izrešetam, da, pa neću to spominjati. <laughs> pa Zora mi je jedan od dražih kolega s kojima sam radila, zapravo on je izrazito popularan, on ne može sjesti u kafić da mu ne priđe dvoje, troje ljudi i moram priznati da je prilično skroma za nekoga tko je na taj način poznat, uh, za nema veliki ego, Uh, u nekim stvarima je nekad težak, znali smo se dobro posvađati, ali to cijenim, tako da bila, bila... zadovoljna sam radom s njim. Za kraj, uh, samo da mi prokomentiraš, ne moraš kratko, jer o našoj emisiji to sigurno neće ovisiti, ne, ne trebamo dugo to. Dakle, Lex AP su ga nazvali uh -huh. u H&D-u. To je ovaj zakon koji se gura da se zabrane informacije Curenje informacija iz istrage. E, što misliš o tome i na koji način on onemogućava novinare da rade svoj posao? A, pa taj zakon je sročen tako odnosno ta izmjena dopuna zakona na način da ne cilja na novinare, dakle novinari dalje mogu raditi svoj posao i neće biti kažnjeni ukoliko odaju neke informacije koje se tiču neke istrage koja je u tijeku. Međutim, on cilja uh, na one između, na izvor tih informacija. Izvor informacija može biti državno odjetništvo koje diže optužnicu i uh, odjetnički ured koji brani okrivljenika. Dakle, Upućena im je poruka, dobro pazite kome dajete informacije što će izdati jer ćete vi biti krivi. Dakle, prepla, preplašili su ljude koji uh, daju informacije, nebitno iz kojih interesa, koji daju informacije novinarima. Pa onda primjerice vi ako to stupi na snagu ćemo imati situaciju da mi nećemo smjeti ništa reći pa ćemo govoriti na primjer umjesto um, ne znam um, um, da je ok, neću spominjati, ali recimo dobit ćemo se u situaciju da kad je uhapšen netko zbog, ne znam, pronevjere novaca u nekoj državnoj firmi, a mi kao upravo tako ćemo izvještavati. Dakle, danas je DORH uh, uhitio ili policija je uhitila i sprovela uh, u zatvor toga i toga koji je u, u, u toj i toj firmi ukrao nešto i nešto. Dakle, očišćeno od ikakvih informacija jer svoj izvor na taj način podlježe, uh, izlažemo uh, kaznenom progonu. Što je grozno u kombinaciji sa izmjerom jednom zakona o medijima gdje se pokušava progurati da moramo odati svoj izvor. Mislim, nijedan pošteni novinar neće nikada odati svoje izvore. Jer ako mi počnemo izdavati svoje izvore, zašto bi nam itko ikada rekao koju informaciju? I to će se u konačnici odražiti na cijelo društvo, to se tiče ljudi. Dakle, mi smo ti koji informacije plasiramo, koji ljudi moraju znati što se događa u ovoj zemlji, ako se onemogući on one koji su zviždači, koji će iz sustava otkriti informacije koje ljudi trebaju znati da se nešto loše događa, a mi smo onemogućeni da ih prenesemo, novinarstvo prestaje imati smisla. Dragi gledatelji i gledateljice, hvala vam na pažnji. Bila je ovo moja kolegica i prijateljica Danka Derifaj. Danka, baš ti hvala na ovom razgovoru. Mislim da je bilo vrlo sadržajno na trenutke i zabavno. Najzabavnije u onom trenutku kad ti doplivavaš do golog čovjeka i tražiš izjavu, to mi je e, najljepši trenutak susreta. E, hvala vam što ste nas pratili. E, možete pratiti i naše druge sadržaje na društvenim mrežama. Pratiti rad vide na Facebooku, Instagramu i TikToku. E, Danka, zaista ti hvala. E, nije boljelo, bilo je lijepo kao kod zubara. Uh, tako nekako. Hvala ti na poziv. Ostajte nam zdravo.